Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije povodom četvrte obljetnice takozvanog zagrebačkog potresa. Kao što znate, na današnji dan prije točno 4 godine, u 6:24 ujutro, se dogodilo jedna od najgorih epizoda u povijesti Zagreba, razoran potres jačine 5,5 Richtera, najjači potres još u Zagrebu još od 1880. godine, kada je potres bio nešto jači, odnosno 6,3 po Richteru. Odmah isto tako znate da smo imali, nažalost, i jednu ljudsku žrtvu, tako da bi iskoristio ovu priliku da obitelji Ana Marije Carević izrazim iskrenu sućut. Kada smo obnavljali školu Merc, je u kojoj ona išla, je naslikani mural na zadnjoj strani te škole, na školskom igralištu, u spomen na Anu Mariju Carević. Znači, ono što smo htjeli danas jest predstaviti, zapravo nekako zaokružiti što smo do sada radili kao gradska uprava na obnovi javnih objekata, znači onih koji su u vlasništvu grada Zagreba, jer ću podsjetiti još jednom, jer to treba stalno podsjećati, budući da non stop postoji jedna konfuzija oko odgovornosti za obnovu postpotresnu. Po zakonu o obnovi, država je ta koja organizira obnovu privatnih zgrada, država je ta koja organizira obnovu državnih objekata i infrastrukture, odnosno infrastrukture koja je u državnom vlasništvu, a grad Zagreb je odgovoran da obnovi one objekte koje su u vlasništvu grada Zagreba. To su škole, vrtići, kulturne ustanove, zdravstvene ustanove, to su ceste, to su vodovodi, to su mostovi i tako dalje. Doista različite vrste objekata. Možemo dalje? A evo, tu je, sorry. Znači, kad gledamo stanje vezano za ono što je odgovornost grada Zagreba, vezano uz obnovu 4 godine nakon potresa, situacija je sljedeća. Mi smo kao grad Zagreb ugovorili, to jest grad Zagreb je ugovorio 207 projekata obnove koji će se financirati iz Fonda solidarnosti, i od toga je 177 projekata obnove svih mogućih vrsta objekata, od škola, vrtića, cesta, mostova i tako dalje, dovršeno. Od toga, ono što je najkompleksnije i najfinanski zahtjevnije su takozvane cjelovite obnove javnih zgrada, zato što su to konstrukcijska ojačanja zgrada javnih, ali u isto vrijeme i energetske obnove i opremanje i tako dalje, znači de facto nove zgrade, i često su rađene upravo te cjelovite obnove u pojedinačnim zaštićenim spomenicima kulture, tako da je vrlo zahtjevna obnova takvih zgrada. Ono što je od tih 207 projekata ostalo je u nekoj fazi, znači što treba završiti, još 30 projekata. Uglavnom je riječ o najkompleksnijim projektima iz različitih aspekata, bilo da se radi o zdravstvenim objektima koji su morali se preseliti na druge lokacije po zdravstvenim standardima da bi uopće mogli biti na tim zamjenskim lokacijama, jer su oni dosta stroži u odnosu na sve druge djelatnosti, ili se radi o nekakvim imovinsko-pravnim najkompleksnijim projektima, kako je recimo bila prva ekonomska škola. Podsjetit ću vas da smo imali 2 privatna apartmana unutar same škole, pa smo morali to riješiti da bi uopće mogli krenuti u obnovu. Znači, u svakom slučaju, ostali su ti neki najkompleksniji projekti i njih 30 je, znači, u tijeku. Kad gledamo rezultat, zapravo iz Fonda solidarnosti Europske unije, grad Zagreb je uspio realizirati u 2 godine, od lipnja 21. godine, od kad smo preuzeli upravljanje gradom, do lipnja 23. godine, 190 milijuna eura. Kada smo preuzeli upravljanje gradom, dočekalo nas je ugovorenih projekata za 12 milijuna eura. Znači, u ove 2 godine, od lipnja 21. do lipnja 23. godine, uspjeli smo realizaciju od 12 milijuna eura dići na 190 milijuna eura. Da nismo to uspjeli, država bi imala problem, jer bi vjerojatno morala vraćati novac iz Fonda solidarnosti Europske unije prema Europskoj komisiji. Znači, grad Zagreb je dao veliki doprinos
da se digne ta brojka sa 12 milijuna eura na 190 milijuna eura, kako se ne bi trebao vraćati novac Europskoj komisiji. Ostatak novca je potrošila država za ove državne objekte i tako se na kraju ni jedan euro nije vratio.